Drage gledateljice i dragi gledatelji mreže TV Zagreb, lijepi vam pozdrav, dobar dan i dobrodošli u naš program, u još jedno izdanje emisije Zagreb na dlanu, emisija koja se bavi radom gradskih ureda, njihovim projektima, njihovim također i aktualnim problemima. Zadovoljstvo mi je pozdraviti moju današnju gošću, gospođu Romanu Galić, pročelnicu Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe sa invaliditetom. Gospođo Galić, lijepi pozdrav i dobro nam došli. Lijepi pozdrav vama, gledateljima, i hvala što ste me pozvali. I drugi puta, nadam se također da će biti prilike. Dakle, najavio sam vas kao pročelnicu Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom. Možete li za početak malo predstaviti vaš ured, djelatnike, broj zaposlenih? Pa evo, mi smo jedan od 27 gradskih ureda, glavno sjedište je na Trgu Stjepana Radića, ali još smo na 4 lokacije u 100. Trenutno je 84 djelatnika i djelatnica, rekla bi prvo djelatnica, onda djelatnika, mahom su to socijalne radnice, pravnice, ekonomisti i ostale struke koje su nam važne u funkcioniranju samog ureda. Ured, kao što je naziv govori, bavi se socijalnom zaštitom, bavi se osobama sa invaliditetom, ja bi se usudila reći, bavi se najranjivijim i najpotrebitijim našim sugrađanima i problemima koje se vežu ili koje se eventualno uvezati. Kojima je potrebna najveća pomoć. Unutar ureda, osim ovih 84 djelatnika, ured brine za 18 ustanova, od toga je 11 domova za starije, tu je Uriho, Mali dom, Centar za pružanje usluga u zajednici Luka Ric, Centar za pružanje usluga u zajednici Silver, Duga, Dobri dom koji se bavi najugroženijim kuhanjem, Zaklada Zajednički put. I ja uvijek kažem, vjerovali ne, ali kroz ovaj ured na godišnjoj razini prođe između 150 i 200 tisuća naših sugrađana. To nužno ne znači da je to 150 do 200 tisuća onih koji su siromašni ili su socijalno isključeni, ali svakako su oni koji su u širokoj lepezi naših usluga pronašli one usluge, one pomoći koji su im važne i koji bi im mogli podići kvalitetu života, ili evo, naša su dva puta, s jedne strane podizati kvalitetu života, a s druge pomoći onim najugroženijim. Možda, evo reći, u fokusu socijalne politike jesu sve dobne skupine i naše su mjere od onda kada se dijete rodi, pa evo do kraja života imamo i te neke pomoći i usluge koje pružamo, a zapravo u fokusu su nam oni koji su u riziku od siromaštva, socijalne isključenosti, osobe sa invaliditetom, starije osobe, to je eto, dakle, naš fokus. Dakle, gotovo četvrtina Zagrepčana prođe kroz vaš ured godišnje, kada bismo se osvrnuli na ukupni broj stanovnika službenih grada Zagreba. Tako je, ne računajući one koji prolaze kroz naše ustanove, i evo, reći ću vam i to da nekakvih 2500 je zaposleno u ovim ustanovama o kojima skrbi ovaj ured, i negdje između 7 i 8 tisuća što onih koji su korisnici usluga koje naše ustanove pružaju. S obzirom na ovu pošast koja vlada Republikom Hrvatskom i cijelim svijetom, pandemijom koronavirusa, sigurno vam nije lako organizirati rad vašega ureda, općenito ništa nije lako trenutno organizirati u Lijepoj našoj. Kako ste se vi snašli u vrijeme pandemije koronavirusa, kako vaš ured funkcionira? Jel vjerujem, kao i svi gradski uredi i podružnice Zagrebačkog holdinga, posao ne smije stati, posao se mora odvijati kao da je situacija normalna? Pa ovako, godina je bila i godina i ova, i ona prethodna je bila vrlo izazovna za sve nas, a posebno za nas koji radimo sa najranjivijim skupinama. Zapravo, kada se sada okrenem za cijelu godinu nazad, mogu reći da sa onima što je ovaj ured prošao i kako se suočio sa jednom krizom, jednom izvanrednom situacijom, sam prilično zadovoljna. Zadovoljna iz razloga što nismo imali jasan protokol i nitko nije mogao znati što će se dogoditi kada govorim o pandemiji, o potresu da ne govorim. Međutim, prateći ono što mislim da je dobra strana i prednost ovoga ureda, što vam mi uvijek pratimo što se događa, ne samo u gradu, nego u jednom širom kontekstu, i nastojimo predvidjeti situacije i pripremiti se na situacije.
Ja ću vam samo reći da smo mi u 2020. u veljači napravili već prvi sastanak kada smo vidjeli što se događa u zemljama u Europi sa domovima, sa osobama starije životne dobi, kako se ta bolest zapravo vrlo brzo širi. I već u veljači smo napravili sastanak ravnatelja, poduzeli što prijeti, poduzeti hitne mjere. Napravili smo korak naprijed, mogu reći prije ostatka i države, a i samog ministarstva, i donijeli određene mjere za naše domove. Naravno, kasnije smo ušli u vlak onih mjera koje je donosilo ministarstvo i suradno sa njim predlagali mjere koje smo držali da su važne, koje su se nama u tom periodu pokazale kao izuzetno bitne. Ali tu je važno reći da i upoznati vaše gledatelje da mi preko 250 dana nismo imali niti jednog zaraženog korisnika koji je u našem domu i da smo sve naše aktivnosti usmjerili na očuvanje života i zdravlja korisnika koji žive u domu, imajući u vidu ono što čemu stalno govorimo, to je da je barem u ovom prvom i drugom valu, osobe starije životne dobi su bili kategorija koja su najugroženija i još su, ali s obzirom na mutacije i sve ono što se sada zapravo događa, vidimo da se dobna granica smanjuje, ali evo mogu reći da smo dosta dobro sačuvali naše domove, da smo se brinuli osobama s invaliditetom i evo, danas zapravo oni su također skupina kojima treba itekakva pomoć, budući da se ne mogu u potpunosti brinuti sami o sebi. Apsolutno, s obzirom ono što ste rekli da se ne mogu brinuti sami o sebi, s obzirom na težinu njihovih oštećenja i s obzirom na činjenicu da eto, COVID kada se dogodi, to je onda još nešto što je ugrožavajuće za njih. I evo danas kada me pitate za godinu, mislim da s obzirom na sve smo se prilično brzo i dobro snašli. Danas, ako pogledamo ovih 11 domova, imam 3000 otprilike i 700 korisnika koji su smješteni, preko 3100 koji su već procijepljeni, oko 700 djelatnika, trenutno 2 u izolaciji korisnika i stvari su se, kada govorimo o domovima, koliko toliko vratili u normalu, ali mi dozvolite reći da su korisnici bili izuzetno suradljivi, strpljivi i cijeli ovaj period onako stoički podnijeli. I također njihova obitelj i rodbina, a djelatnici, da ne govorim, koji su im cijelo ovo vrijeme zapravo vjerovali su zapravo u cjepivo, ako tako možemo reći, tako, bez obzira na sve ove propagande koje su se oko određenih vrsta cjepiva vršile, da tako kažem, niste imali problema sa osobama starije životne dobi. Evo, ne sjećam se, osobno sam nazočio krajem prošle godine kada je prva osoba cijepljena u domu na Trešnici. Gospođa Branka je cijepljena, ona je, evo, može se šetati vani, zadovoljna je, sve u redu, ali ne samo ona, nego i mnogi naši korisnici, oni su stvarno bili disciplinirani, shvatili to ozbiljno i ono što sam htjela reći, a i djelatnici koji su im u godini pol, evo, o njima toliko brinuli i bili na neki način nadomjestak i same obitelji koje nisu mogle biti. Ali možda manje govorimo ponekad u potresu, ali tu je moj ured imao značajnu ulogu, zaista pohvala i djelatnicima dobrog doma, jer kada se to dogodilo 22. ožujka prošle godine, jedan je bio u 6:30, jedan iza 7, mi smo u 8:30 na evo, prijedlog ravnatelja ustanove Dobri dom, već su se djelatnici skupili, kuhalo se za taj dan i čaj i ručkovi i to. I brza organizacija. Brza organizacija. Pardon što vas prekidam, znači sami ste rekli za pandemiju ste se još i mogli pripremiti, međutim potres je nešto na što se ne možete pripremiti. Ne možemo se pripremiti, evo kolega župan je mene taj dan 8:30 odmah nazvao, to je toliko bilo izorganizirano cijelo vrijeme, tako da i u tom dijelu mislim da smo reagirali iznad svih očekivanja i odmah. Naši su korisnici na leđima naših djelatnika spušteni sa viših katova i svi domovi su do 9 sati bili iznazivani, sve je bilo iskoordinirano. Tako isto kada se ponovno potres zadesio Sisačko-moslavačku županiju i tu su pokazali naši domovi veliku otvorenost i suradljivost, jer su primili 71 korisnika iz drugih domova koji su izgubili dom, da tako kažem, u domu
i evo postali i naši korisnici i žive s njim u domu. Neki su se tijekom vremena vratili, neki su nažalost umrli, to je život. Nažalost. Ali evo, mislim kada me pitate ova dva izazova, to je sad jedna ovako moderna riječ, da ne kažemo problem. Ali istinito, definitivno možemo. Da smo se prilično dobro snašli i reagirali u ove dvije situacije. Osim tih izazova, dakle, kao što smo rekli, koji su nekako najčešći problemi sa kojima se vaš gradski ured mora suočiti u gradu Zagrebu? Vjerujem da je ovo opsežno, definitivno da, pitanje. I da. Opsežno i teško, jer to su ljudske sudbine. Nije lako, jer mi u sustavu zapravo se bavimo problemima, anomalijama, teškoćama, svim tim teškim situacijama, i teško je izdvojiti što je to posebno što nam čini problem. Ono što ja uvijek volim reći, kada radite sa ljubavlju i srcem i kada svakoj osobi pristupate kao individui, jer ona to zaista i je, onda je posao i lakši i prihvatljiviji i bolji. Ono što bih možda izdvojila, kada smo spomenuli pandemiju potresa, možda je važno za reći, mi smo pratili cijelu prošlu godinu kako se kreću naše pomoći i sve ono što mi pružamo najugroženijim našim sugrađanima, i vidjeli smo unazad godinu dana da nije došlo do povećanja broja korisnika. Međutim, kada to stavite u jedan kontekst i povezano sa nekim prijašnjim svjetskim krizama, vidite da se situacija lagano urušava tek nakon nekakvih 8 mjeseci, godinu dana, pa i više. Treba proći neki period. Treba proći period, treba, ja ću reći onako, i sa zavoda resursi koje imamo iskoristiti, i u kući svi mi imamo nekakve resurse koje koristimo, i nakon toga dolazi jedno otrežnjenje, jedna teškoća situacije. Prateći to, mi smo se u uredu dogovorili, sačinili povjerenstvo, pozvali stručnjake, ali nismo sačinili povjerenstvo da bi to samo sebi bilo svrha, nego od eminentnih stručnjaka koji se inače bave pitanjem siromaštva i socijalne isključenosti, i iznjedrili jednu strategiju, zagrebačku strategiju borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti, kao naš odgovor, našu reakciju na period koji dolazi. I mislim da je tu vrijednost dokumenta, jer to je ono, pratite što se događa, da možete reagirati, da kada se zaista to dogodi, vi ste već spremni. Moram sa zadovoljstvom reći da su svi zastupnici gradske skupštine, sada već bivše, prepoznali važnost dokumenta, pohvalili, dali svoje sugestije, i evo, to je sada jedan dokumenat koji ima neka proširenja naših mjera i usluga, ima neke nove za period u ovoj godini, a i periode koje dolazi, tako da možda je važno reći i vašim gledateljima da prava se neće mijenjati, a bude li situacija to iziskivala, mi smo kao ured spremni da se našim sugrađanima i pomognem, zato u konačnici postoji. Ovo je zanimljiv podatak što ste rekli, obično je gradska oporba protiv. Međutim, ako ste rekli da je kompletan, znači da je 51 zastupnik, odnosno zastupnica, zastupnik podržao to, to je zaista onda velika stvar, dokaz da ste zaista napravili nešto kvalitetno po pitanju toga. Pa ne znam kako će zvučiti, ali ja moram reći da ovaj ured zaista nije imao problema sve ove 4 godine. Mi jesmo, slovimo kao jedan ured koji, eto, daje maksimalno truda. Ne kažem da drugi, ne govorim onome što radi moj ured, ali evo, mogu reći većina, ako ne i svi dokumenti su zaista u gradskoj skupštini prolazili na taj način, imajući u vidu i trud koji se ulaže, ali zapravo i ranjive skupine kojima se pomaže, tako da je jedan konsenzus tu napravljen, i to mi je jako drago, i daje vam nekakav vjetar u leđa za ono što radite, da ste na dobrom putu. Pod vašom ingerencijom su, moram reći tako, nažalost, eto i osobe sa invaliditetom u gradu Zagrebu. Koliko je njih trenutno u hrvatskoj metropoli?
Ja bih rekla da su na sreću oni kod nas. Vjerojatno ste mislili ovo, nažalost, kada se samo referiramo. Međutim, da, oni su... Nažalost, zbog toga što su osobe tako je, ali moram vam reći da je to također jedan važan segment rada našeg ureda. Nešto manje od 12%, 11,5% su osobe s invaliditetom, ali ako u to uključite i njihove obitelji, tako dalje, radi se sigurno o četvrtini stanovništva koja se suočava ili osobno ili obiteljski sa pitanjima invaliditeta. I mislim da smo tu napravili velike pomake, ne unazad samo 4 godine. Ured ne postoji samo 4 godine koliko sam ja ovdje pročelnica. Ured postoji unazad 20 godina. Do sada smo imali 4 zagrebačke strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom. Sada već radimo 5. Pratimo trendove i u svijetu i u Europi. Pratimo događanje na nacionalnoj razini i već smo u izradi. Ono što je važno reći, u suglasju i u zajedništvu sa udrugama osoba s invaliditetom koji jesu najveći zagovaratelj prava i poznavatelj situacije i potreba osoba sa invaliditetom. I zapravo to je jedan strateški dokument koji sadrži 13 područja, koji sadrži sva područja koja su važna kada govorimo o integraciji osoba s invaliditetom, od obrazovanja, stanovanja, mobilnosti, pristupačnosti, zdravstva, socijale, kulturnog zapošljavanja. To su zapravo velika, velika područja i morate stvarati strateški dokument zajedno s njima, ali zajedno s njima i provoditi taj strateški dokument i određivati prioritete, s obzirom da znamo da je novac taj koji je uvijek u pozadini nekih stvari, ali moram reći da svake godine se zapravo izdvaju sve veća sredstva i da nastojimo ta područja za koja znamo da su nam bitna, a i da su manje, da smo nekakav manji doprinos dali ili manje postigli uspjeha u tim područjima, da ih nastojimo poboljšati. Što se tiče samih osoba sa invaliditetom, sigurno se i one osjećaju korisno da mogu doprinijeti društvo kad imaju naravno posao. Što vaš gradski ured i općenito grad Zagreb poduzima po tom pitanju? Pa mi smo to zapošljavanje stavili kao važno i hvala što ste me posjetili kao važno područje Zagrebačke strategije. Reći ću vam da je 1067 na onoj prošloj strategiji, sad za ovaj još nemam podatak, ali preko 1100 osoba sa invaliditetom, oni koji su registrirani kao osobe sa invaliditetom, zaposleno što u gradskoj upravi, što u Zagrebačkom holdingu i njegovim podružnicama. Vi znate da postoji obavezna kvota za zapošljavanje osoba s invaliditetom ili se plaćaju penali, ali nama je u interesu ne plaćati, nama je u interesu zapravo zapošljavati jer je to potpuna integracija. Ali ako s jedne strane ovaj ured se tamo još 2007. na 2008. reći ću tako izborio za stipendije kako za osobe, učenike, studente iz obitelji socijalno ugrožene obitelji, tako i za učenike i studente sa invaliditetom. I ako ih školujete, ako ih potičete zapravo na obrazovanje, ako im na neki način dajete mogućnost da steknu alat za budući život, onda morate pomoći prilikom zapošljavanja i osigurati im uvjete za zapošljavanje kako bi zapravo postigli tu potpunu integraciju, ne ovisili o sustavu socijalne skrbi i zapravo bili integrirani u društvu u kojem jesu. Samo ustanova Uriho koju sam spomenula, ustanova je koja ima preko 550 zaposlenih i od toga preko 50% su upravo osobe s invaliditetom u različitim svojim područjima, od šivaćeg dijela do svih drugih područja koje Uriho ima, i to je zapravo jedan primjer dobre prakse ne samo za grad Zagreb i Republiku Hrvatsku, nego i šire u regiji. Ali ono što je isto tako važno, kroz naš ured za gospodarstvo se financira to socijalno poduzetništvo i potiču se zapravo osobe s invaliditetom i da pokreću poslove i da uključuju osobe s invaliditetom one grane za koje su oni školovani. A kakva je situacija sa umirovljenicima u gradu Zagrebu? Koliko je, mislim, to je isto možda nezahvalno pitanje, koliko ih trenutno ima, ali na koji način je također grad Zagrebova i pomaže umirovljenike?
Ovako, ako me pitate za umirovljenike ili za korisnike mirovina. Korisnika mirovina je 196.000 u gradu Zagrebu. To nisu sve one osobe iznad 65 godina. To su i oni koji su korisnici invalidskih, starosnih i obiteljskih mirovina. Prijevremenih, da. Prijevremenih. Međutim, ako me pitate baš za osobe starije životne dobi, znači po jednoj klasifikaciji onih iznad 65+, njih je u gradu Zagrebu nešto manje od 160.000, negdje 157.000 ih ima u gradu Zagrebu. I oni zajedno sa osobama sa invaliditetom i siromašnih, kao što sam rekla na početku, jesu u fokusu i u središtu socijalne politike grada. Za paralelu ću vam samo povući jednu paralelu i reći da zapravo sve lokalne zajednice pružaju između 7 do 9 usluga i pomoći. Grad Zagreb pruža 28, a najveći broj njih pruža upravo prema starijim osobama i prema osobama s invaliditetom. Naš put je brinuti se o ustanovama ovih 11 domova za starije, ali brinuti za onim našim korisnika starije životne dobi koji su u vlastitom domu. S jedne strane su oni koji su socijalno ugroženi, koji kroz naše mjere podižu taj životni standard. Mi pomažemo ovom novčanom pomoći umirovljenicima najvažnije, ali i pomoći u kući dostavom obroka i drugim, a s druge strane i potpuniti život je nešto što zovemo socijalna isključenost, omogućiti im različitim sadržajima do toga ne doći. S obzirom da ste me pozvali u emisiji, imam priliku reći, mi jako dugo provodimo ovu novčanu pomoć umirovljenicima. Njih je u ožujku bilo 6.500, međutim na zadnjoj sjednici gradske skupštine, evo na prijedlog i zamjenice i gradske uprave koja to prati na prijedlog doktorice Pavičić-Vukičević, mi smo podigli cenzus koji nismo podigli jedno desetak pa i više godina, mislim čak i 15, sa 1500 na 1700 kuna. Znači svi oni umirovljenici koji imaju mirovinu i ukupni prihod do 1700 kuna mogu se javiti u našu novu cestu, imaju pravo na 200 kuna ovog dodatka. Ali smo se, i to ću otvoreno isto tako reći, osluškivajući ono što je oporba svoje vrijeme govorila, mi smo uključili i blokirane u naše sve pomoći unazad godinu, godinu i pol, tako da su i oni jedna posebna kategorija o kojima ovaj ured brine. Ono što se možda ne veže na ovaj materijalni dio, a što smo u ovoj pandemiji nekako malo zanemarili, to je ta pitanje uključenosti naših starijih sugrađana. Oni kroz 9 gerontoloških centara prolaze različite aktivnosti, radionice, izlete i tako dalje. I to je zaista dobra prevencija socijalne isključenosti, odnosno idemo ka većom uključenosti naših starijih sugrađana i na godišnjoj razini između 7 do 10.000 naših sugrađana prođe besplatno. Sada u ovoj pandemiji to smo eto stavili po strani, ali sada kako je došlo do masovnog cijepljenja osoba starije životne dobi, lagano otvaramo vrata i aktivnosti će se događati i u prirodi. Bližimo se polagano i kraju emisije. To neke projekte ste spomenuli, dakle ovaj koje vaš ured je već realizirao. Planovi za budućnost, bez obzira sada zanemarimo lokalne izbore, ali planovi za budućnost i koje projekte planirate to i napraviti u budućnosti? Pa osim ovih strateških dokumenata koji su nam baza i osiguravanje osnovnih životnih potreba za naše sugrađane, nastojat ćemo se više pozabaviti pristupačnosti i mobilnosti kada govorimo o osobama sa invaliditetom i poticanju zapošljavanja, više posvetiti pažnje jednoroditeljskim obiteljima, širiti stambene zajednice, širiti ovo socijalno poduzetništvo i ono što je jako važno, povlačiti još više sredstava iz Europske unije i ići zapravo u smjeru ponovnog uključivanja teško zapošljivih skupina beskućnika, žena iznad 50 godina i svih onih koji su korisnici sustava socijalne skrbi, kako bi im evo omogućili ponovan ulazak u svijet rada, kako bi ih na taj način izvukli iz tog začaranog kruga siromaštva.
Bilo bi ovdje još zasigurno mnoštvo tema za razgovor, ali gospođo Galić, eto, nadam se da će biti prilike još koji put da mi dođete u emisiju da razgovaramo i o nekim drugim temama. Zaista ih ima puno kada je u pitanju ipak socijalna zaštita, ali to široki pojam. U svakom slučaju, hvala vam lijepo na gostovanje u našoj emisiji i puno sreće u budućnosti. Hvala vam lijepo, ja sam sigurna da ću još koji put gostovati kod vas. A hvala lijepo također i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV Zagreb. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Zagreb na dlanu. Novo druženje zakazujemo istome terminu za točno tjedan dana. Ostanite dalje uz naš program i do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav i doviđenja.